Sviđa situacija je sa wellness centrom u okviru Banje Junaković, da su također više puta plaćali iste radove. Zatim, veoma interesantna situacija do nivoa neverovatnog vezana je za takozvani fond za nove tehnologije. Mi smo analizom, ja sam za to formirao posebnu radnu grupu u okviru pokrinjske vlade, utvrdili da više od 32 miliona evra da je plasirano prema preduzećima u vojvodini na način da su sredstva dodeljivana bez jednog konkretnog instrumenta plaćanja ili su instrumenti plaćanja namjerno bili slabi, mi smo sada u situaciji da više od milijardu dinara ne možemo da naplatimo, dakle niti ima novca u tim preduzećima, niti ima robe koja je ugovorima dodeljivana na osnovu konkursa preko Fonda za Nove, nove da, dozvolite samo, na kažete, utvrdili takvih, ste. Na desetine takvih ugovora, ali evo ja sam iznao tri uh, najinteresantnije grupe. Naravno, i u okviru Fonda za kapitalno ulaganja i u okviru svih drugih sekretaratija bilo je mnogo propusta. O mnogim propustima obavestili smo, naravno, e obavestili smo nadležne državne organe. Da li će i kada oni postupati, to je pitanje za njih, ali... Neke stvari su zaista zdravom razumu nerazumljive.